Grad se možemo pohvaliti, dosta smo imali 3 osnovne škole u jednoj smjeni, od ove školske godine još 4, znači 7 osnovnih škola u gradu Slavonskom Brodu su u jednosmjenskoj nastavi. Osnovna škola Dragutin Tadijanović, ovdje je uloženo negdje oko 4 milijuna kuna, dograđene su znači 4 učionice, 4 kabineta, nova kotlovnica, uređen je prostor samog ulaza u školu, tako da evo, od danas, od prvog dana ove školske godine, djeca u Dragutin Tadijanović idu u jednosmjensku nastavu. Mi smo za ove 4 škole, jer ovdje računam i Ivanu Brlić Mažurani, gdje smo dogradili 2 škole i kotlovnicu plin, tamo je negdje oko 3 milijuna kuna, IGK je 3,5 milijuna, jer tamo smo radili komplet krovište, radili smo komplet stolariju na školi, jer oni na godinu slave 100 godina, tako da i dogradili smo dvije učionice i garderobu. Tamo je negdje oko 3,5 milijuna, ovdje je 4 milijuna kuna, jer uz ove 4 učionice, 4 kabineta, znači uredili smo ovaj prostor ispred škole, sami ulaz. I na Bogoslav Šulek je uloženo negdje oko 7,5 milijuna kuna, odnosno 5,5 je ova dogradnja, a prošle godine je znači otvorena i dvorana koja je trebala da bi ta škola, pošto je najveća, mogla ići u jednu smjenu. Sve skupa, kad pogledamo, znači to je neki 35 do 40 milijuna kuna da bi ove 4 škole bile spremne za jednu smjenu. I to onda je u škole ostalo? Ostala nam je, znači, Đuro Pilar i jedna i druga, znači i matična i područna, znači Vinogorje kolonija. Tu smo projektnu dokumentaciju završili. Ostala nam je Anton Mihanović matična škola, gdje trebamo dogradnju par učionica. I Hugo Badalić na Elasu, koja treba 5 ili 6 učionica, tako da bi onda i te škole išle u jednu smjenu. Sad čekamo da ministarstvo raspiše natječaj kao za vrtiće iz ovog nacionalnog plana oporavka, tako da bi onda tu kandidirali ove škole i ja se nadam da ćemo mi, ako to da ove godine bude i na godinu budemo mogli raspisati natječaj, da bi mi već 25. godine imali sve škole u jednoj smjeni.